ne citiraju zbog gluposti. Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Odluka o privremenoj suspenziji i smanjenju carinskih stopa kod uvoza određenih roba, a koju je donijelo Vijeće ministara, stupit će na snagu početkom godine. Iz Vanjsko-trgovinske komore, ali i ministarstva koje je predlagač, kažu da će odluka donijeti niže carine na repromaterijal, što će biti korisno za 250 kompanija u našoj zemlji. Odluka predstavlja sigurnost za privredna društva do 31. decembra 2018. Nova zapošljavanja, opstanak postojećih radnih mjesta, nove investicije i korak bliže da naši proizvodi budu konkurentni na tržištu EU. Sve to donosi nova odluka Vijeća ministara koja stupa na snagu u 2018. godini. Privrednici tvrde to je jak vjetar u leđa, manje carine znači veće uštede. Ova odluka izravno znači veliki poticaj nama u našem razvoju, u novom zapošljavanju, jer ćemo s ovom odlukom uspjeti cirka 50 miliona dolara na godišnjem nivou uvesti tog nelegiranog aluminija koji ne postoji nigdje u europskim zemljama. Postoji u Africi, postoji u Aziji i sama carina na toliki iznos nelegiranog aluminija je velika potpora, velika ušteda i veliki poticaj stabilnosti našeg društva. Osim ušteda, ovo bi moglo privrednicima biti korak ka konkurentnosti na europskom tržištu, prije svega i otvaranje vrata ka stranim investicijama, no vjeruju i da će vlasti nastaviti sa ovim, kako ih nazivaju, poticajima vlasti. Ova odluka će nam pomoći da budemo konkurentni, da ulažemo, znači u ovoj godini očekujemo jednu novu investiciju. Nadam se da će biti sluha da se odluka prenese na naredne godine i da ranije planiramo, da i nama bude lakše da budemo konkurentni. Nadamo se da će se ova odluka provoditi i dalje i to je nešto što svakako ide u prilog ne samo našoj firmi, nego i svim, recimo, tri tvornice imamo kabela u BiH i svima ova odluka svakako dođe kao veliki benefit i od velike koristi i očekujemo da će se ta odluka i dalje provoditi i da će nam davati priliku da izvozimo na nova tržišta, uposlavamo nove ljude i da investiramo u nove tehnologije. Koliko privrednicima znače ovakve pomoći države, najbolje govore pokazatelji njihovog povećanja broja zaposlenosti. Uštede ranih odluka neki privrednici već zbrajaju. Rezultati odluke iz 2017. godine vidljivi su. Mi smo u momentu donošenja te odluke imali 1370 zaposlenih. Danas, poslije 5 godina, mi smo došli na nivo, jučerašnji podatak je bio 1970. Znači, primljeno je jedan veliki broj radnika. Nisu krili nadu za veće investicije i bolje rezultate poslovanja ni u Vanjsko-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine, kao ni u Državnom ministarstvu, koji su i sami predlagači ove mjere, a kažu to je njihov poticaj i pomoć onima kojima najviše treba. Svakako da će ovo podići konkurentnost naših proizvoda, da ćemo doći u situaciju da na evropskom i međunarodnom tržištu budemo konkurentni, da ide bolje prodaja, također finalizacija će se podići na viši nivo i svakako da ćemo se na neki način približiti standardima EU. Da je ovo jedna od mjera koja koristi ponajviše privredi Bosne i Hercegovine, izvozno orijentisanim kompanijama, jer ovo je jedna od rijetkih mjera koja omogućava posticaj, podršku, jer ih je vrlo malo na bilo kom nivou, na državnom nivou, na nivou Republike i Federacije, malo je posticajnih mjera. Odluka je prošla Vijeće ministara, u fazi je objavljivanja, a svi se nadaju da će već početkom nove godine osjetiti svoje pogodnosti i dobiti ovaj poklon vlasti. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.